vidjeti. Znam, Ade, to je ona navika i tako, navika, ja, navika, adet, navika. Jeste li čuli za riječ adet? Jesam. Znate li šta znači? Ne znam. Jeste li čuli za riječ adet? Ja, jesam. Jel znate šta znači? Da. Šta znači? Pa eto, adet, to je, šta ja znam, ta riječ, ta... Naša vam kaže, adet kaže ima ovo obje. Adet šta je? Adet šta je? To je nešto kao navika. A adet? No, ne znam za adet šta je. Jel znate šta znači riječ adet? Adet. Adet, to su jedni naši stari običaji. Kaže, imamo takve običaje, to je ta naša adet. To je starinske riječi i tako. Znate li šta znači riječ izraz adet? Pa adet bi trebalo značiti neki običaj. Da. Znate riječ izraz adet? Jeste li čuli za tu riječ? Običaj. Adet je nešto kao nekakav običaj. Da. Adet riječ. Adet kaže. Adet. Ne mogu se sjetiti. Nije. Je li vam poznate riječ adet? Adet. Običaj. Adet, običaj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Poštovani cijenjeni gledaoci, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu. Danas ćemo reći nešto više o pojmu adet. Riječ adet nam dolazi također iz arapskog jezika. Adet u našem jeziku znači običaj. Postoje društveni i individualni adeti. Adeti vezani za dunjalučke poslove i adeti vezani za ahiretske poslove. Od svih ovih vrsta postoje i dobri i loši adeti. Krenimo redom. Adeti u društvu. Postoje mnogi lijepi običaji u našem narodu, kao što je međusobno pomaganje u izgradnji kuće, obrađivanju njiva, trgovini itd. Navešemo jedan primjer koji se znao često desiti i koji je bio običaj na Sarajevskoj Baščarši. Mušterija bi došla u trgovinu, u dućan i tražila bi brašno. Trgovac bi mušteriju odbio, kazavši mu da nema, nažalost, brašna je nestalo. I uputio bi ga u komšinu, trgovinu, komšin dućan, da tamo potraži brašna. Čovjek bi otišao dalje. Međutim, momak koji bi pomagao ovom trgovcu, pitao bi ga zašto si odbio čovjeka kad znaš i sam da imamo na stanju brašna. Trgovac bi znao reći, komši stabije da ide posao, nek i on nešto pazari. To je jedan lijep adet koji se znao desiti, koji je bio raširen u našem društvu. Naravno, postoji i loši običaj u svakom društvu, pa tako i u našem. Ja bih samo izdvojio jedan loš običaj, a to je nedavanje podrške onima kojima je podrška potrebna. Raširena je pojava osuđivanja. Bilo ko da pokrene neki novi posao, neku novu aktivnost, bilo ko da krene u bilo kakav novi projekat, nailazi na mnogo osuđivanja, na veliko osuđivanje od strane i bližnjih i daljnjih svojih. Prijeko je potrebno da se naviknemo davati podršku najprije u svojoj porodici, svojoj djeci, svojima najbližima. Zatim, u školama nam je potrebna podrška od strane nastavnika i profesora ka djeci. Također, u društvu, općenito, mi smo navikli, nažalost, da osuđujemo, a ono što je potrebno svima nama i što svi tako žedno iščekujemo jest iskrena podrška od iskrenog prijatelja. Adeti kod individui, razvojem navike kod pojedinca prilikom obavljanja određene aktivnosti, od ta aktivnost se obavlja lakše i jednostavnije, ali, nažalost, i nesvjesnije. Što se tiče vjere, u vjeri ibadet ne smije postati adet, odnosno, služenje Bogu ne smije postati navika. U ibadetu postoji nijet i postoji cilj.
Potpun i samosvjestan čovjek živi svoj lični unutrašnji život bez ikakvih običaja i tako uvijek sve doživljava na sasvim nov način i uvijek po prvi put. Da Allah dželešanu kabuli naš post i naše ibadete.